Što ako postoji jedna izvanredna metoda koja je u potpunosti besplatna, koja može smiriti vaš živčani sustav i pritom vam pomoći kontrolirati bolje vaš krvni tlak, prirodno, sigurno, bez konzumacije kemijskih sintetskih lijekova, i u današnjoj emisiji ću vam reći 2 načina kako ja pomažem mojim pacijentima u dijelovima mojih programa, Mario programa liječenja kod osoba koje imaju visoki krvni tlak. I danas ne govorimo o čudesnom izlječenju hipertenzije, niti o zamjeni za lijekove koje vam je propisao liječnik. Govorimo o jednostavnoj tehnici disanja koja kod mnogih ljudi može kratkoročno smanjiti napetost, usporiti rad srca i dovesti do manjeg pada krvnog tlaka. Ako imate uređaj za mjerenje krvnog tlaka, možete izmjeriti krvni tlak prije vježbe, zatim mirno disati nekoliko minuta i ponovo ga izmjeriti. Međutim, važno je da tlak mjerite pravilno u sjedećem položaju, nakon nekoliko minuta bez razgovara i rukom oslonjenom približno u razini srca. Moje ime je Mario, ja sam europski medicinski stručnjak koji zadnjih 26 godina radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta i svaki dan vam praktično dajem moje nove informacije kako ja pomažem pacijentima. Danas specijalno govorimo o visokom krvnom tlaku. Moja prva preporuka danas je tehnika disanja 4-6 koja pomaže mnogim mojim pacijentima. Ovako trebate napraviti. Sjednite udobno i naslonite leđa. Stopala položite ravno na pod. Nemojte prekrižiti noge i opustite ramena. Zatvorite usta i polako udahnite kroz nos, brojeći do 4. 1, 2, 3, 4. Zatim vrlo polako izdahnite kroz nos, brojeći do 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ponovno udahnite 4 sekunde, zatim izdahnite 6 sekundi. Nastavite tako disati 3 do 5 minuta. Najvažniji dio ove vježbe nije dubina udaha, nego sporiji i dulji izdah. I ne morate udahnuti maksimalno, niti napuniti pluća do krajnjih granica. Disanje treba biti mirno, ugodno i bez naprezanja. Ako osjetite vrtoglavicu, vjerojatno dišete preduboko ili prebrzo. Tada prekinite vježbu, vratite se normalnom disanju i pokušajte smanjiti i zapravo samu proceduru ponoviti malo kasnije. Cilj nije unijeti što je više zraka, nego usporiti ritam disanja i tijelu poslati poruku da se može opustiti. I zašto dulji izdah može sniziti krvni tlak? Jer je važan vaš autonomni živčani sustav koji ima 2 osnovna dijela. I upravo to mi danas znamo po studijima, ja to vidim po mojim pacijentima, ova mi je jednostavna verzija koja je znanstveno dokazana. Upravo disanje 4-6. Dakle, aktivira vam situaciju vezanu za vaš mozak i za vaš živčani sustav koji je vezan za vaš visoki krvni tlak. I ovo je jednostavna verzija kako vi možete prirodnim načinom smiriti vaš živčani sustav. On će na taj način povoljno djelovati na visoki krvni tlak i ovo je jednostavna verzija besplatnog jednostavnog smanjivanja visokog krvnog tlaka. Ono što možemo reći, vaš autonomni živčani sustav je sastavljen od 2 dijela. Prvi je simpatički živčani sustav koji se aktivira u stresu, opasnosti i namoru. I ono upravo ubrzava rad srca, sužava krvne žile i povećava krvni tlak. Drugi je parasimpatički živčani sustav koji je povezan sa odmorom, probavom i oporavkom. Jedan od njihovih najvažnijih dijelova je vagusni živac i upravo vagusni živac povezuje mozak sa srcem, plućima, probavnim sustavom i drugim organima. Sporije disanje, a osobito produljeni izdah, može pojačati parasimpatičku aktivnost. Kada se to dogodi, srce kuca sporije, tijelo postaje manje napeto, a krvni tlak se može blago smiriti. Promatrate kako osoba diše kad je pod velikim stresom ili doživljava panični napad. Udasi su kratki i brzi, a izdah je potpun. Tijelo tada ostaje zaključano u stanu alarma. Dugi izdah djeluje poput kočnice. On ne rješava sve uzroke visokog krvnog tlaka, ali može prekinuti trenutačnu akciju stresa. I to je poanta cijele ove priče, normalnog jednostavnog disanja, verzija 4-6, molim vas zapamtite. Evo vam još nešto izvanredno što je dokazano u zdravstvenim studijima, a veliki broj vas je zapravo to i radi, a nije ni svjestan koliko savršeno djeluje na zdravlje srca i visoki krvni tlak. Moja druga preporuka će biti lagana šetnja i dnevno svjetlo. Jer je to metoda kada izađete na svježi zrak, idete u laganu šetnju. Kretanje aktivira velike mišićne skupine,
poboljšava cirkulaciju i pomaže tijelu da smanji stres. Redovita tjelesna aktivnost tijekom vremena može pridonijeti nižim vrijednostima krvnog tlaka. I dnevna svjetlost također sudjeluje u regulaciji cirkadijskog ritma, sna i brojnih hormonskih procesa. I sunčeva svjetlost u koži može potaknuti oslobađanje dušikovog oksida, spoja koji sudjeluje u širenju krvnih žila. I ne trebate se namjerno izlagati jakom podnevnom suncu niti riskirati opekline. Cilj je redovito provoditi vrijeme na otvorenom u skladu sa godišnjim dobom, tipom kože i zdravstvenim stanjem. 10 do 20 minuta laganog hodanja može biti često jako korisno, a moja preporuka da svi vi koji imate visoki krvni tlak tijekom dana minimalno, specijalno nakon 50. godine života, provedete 45 minuta sat vremena u laganoj šetnji. I to će vam pomoći, jer vidite ovo što vam pričam, dakle, to je iskustvo moga rada 26 godina s pacijentima. I ovo su dijelovi samo mojih protokola koji imate stotine informacija kada liječimo pacijente od visokog krvnog tlaka. A ovo je jedna informacija koja pomaže mojim pacijentima, dakle vezano za disanje i vezano za informaciju za šetanje i dnevno svjetlo. Zašto krvni tlak raste? Prije svega radi inzulinske rezistencije i zadržavanje tekućina. Jer jedan od važnijih problema može biti kronično povišena razina inzulina. Jer je inzulin hormon koji pomaže glukozi iz krvi ući u stanice kada jedemo često rafinirani šećer, slatkiše, zaslađena pića i velike količine prerađenih ugljikohidrata. Tijelo mora izlučivati sve više inzulina. I povišeni inzulin potiče zadržavanje natrija u bubrezima, više natrija, veći krvni tlak. I to morate itekako voditi računa. Morate voditi računa o lošoj prehrani, o prekomjernoj količini soli, prekomjernoj količini zapravo loše hrane, i kada sve u tu priču dovodite situaciju da imate povišenu količinu natrija ili soli u tijelu, tlak ide katastrofa gore. I još par bitnih informacija uz ove situacije kao što sam rekao: disanje, sami šetanje i dnevno svjetlo. Normalno jedan od najvažnijih minerala koji će vam pomoći u kontroli visokog krvnog tlaka će biti magnezij, specijalno zajedno sa kalcijem, a danas ću vam malo nešto više reći o magneziju. Jer magnezij sudjeluje u stotinama procesa u tijelu, uključujući rad mišića, živčanog sustava i regulaciju tonusa mišića. Nedovoljan unos magnezija može biti povezan sa napetošću mišića, grčevima, lošim snom i otežanim opuštanjem organizma. Ono što vam zapravo želim reći, ukoliko imate visoki krvni tlak, zapravo morate provjeriti magnezij, kalcij zajedno sa vitaminom D u vašem tijelu, jer oni optimalno rade. Jedna od mojih isto preporuka mojim načinima liječenja mojih pacijenata biti će uzimanje tijekom specijalno prije spavanja nešto što se naziva magnezijev glicinat. I uz vježbe disanja, uz redovitu šetnju, uz redovito uzimanje magnezija, kalcija zajedno sa vitaminom D, to može biti izvorno za kontrolu visokog krvnog tlaka. I vodite računa da recimo apneja u snu skriveni uzrok hipertenzije. I ako glasno hrčete, prestajete disati tijekom sna, budite se gušeći, imate jutarnje glavobolje ili ste izrazito pospani tijekom dana, moguće je da imate opstruktivnu apneju u snu. I kada dodate još kronični stres, nedostatak sna, to je nešto najbitnije što možete voditi računa. Moji dragi gledatelji, za kraj emisije želim reći kratko ovo što smo danas rekli, da pokušate to primijeniti u svom svakodnevnom životu. Ovo su moje drage preporuke svima vama koji imate visoki krvni tlak. Prvo, napravite tehniku disanja 4 do 6, 3 do 5 minuta, jednom ili nekoliko puta dnevno. Drugo, pravilno mjerite tlak i vodite bilješke o rezultatima. Treće, svaki dan hodajte u skladu sa svojim mogućnostima. Četvrto, smanjite industrijski prerađenu hranu, skriveni natrij, rafinirani šećer i alkohol. Peto, povećavajte količinu povrća i drugih prirodnih izvora kalija i magnezija, osobito ako vam je liječnik zbog bolesti bubrega preporučio ograničenje. Šesto, provjerite kvalitetu sna i mogućnost apneje ako hrčete ili ste stalno umorni. I sedmo, nikada nemojte samostalno prestati uzimati lijekove za krvni tlak. I molim vas, moram reći po 1000 puta, ovo je moj video edukacijskog tipa, što ne znači da vi sami sebi ćete sad izliječiti visoki krvni tlak. Jer nijedan doktor u povijesti nije izliječio visoki krvni tlak, a vi sigurno ga nećete izliječiti gledajući moje video zapise ili tražeći informacije putem interneta. Za pravilno liječenje visokog krvnog tlaka bez kemijskih lijekova, bez nuspojava, onda zovete moju ordinaciju, onda ja potrudim se vam dati detaljne upute kako se to radi. Ovo je specijalno bitno kod onih osoba koje možda nemaju
imaju prevelikih problema sa visokim krvnim tlakom, preventivno vam je izvanredno za kontrolu visokog krvnog tlaka. A rekao sam vam, u najvećem su problemu najviše svi vi koji pijete 5, 6, 7, 8, 10 kemijskih lijekova svaki dan. To meni odmah govori da ste bolesni 3, 4, 5, 10, 15 godina u svome životu i onda naravno dođete u moju ordinaciju kada ste prošli otprilike 50 doktora, nikom nije pomogao, dođete mi ovako sa 10 kutija lijekova i kažete: Mario, ja sad imam visoki krvni tlak, imam dijabetes, imam problema s mokraćnim mjehorom, imam problema sa probovom, imam 7 kroničnih bolesti, kako da mi to sada riješimo? I onda očekujete čuda, a čuda ne postoje. Zato vam preporučujem, nemojte čekati da završite kritično, javite se u moju ordinaciju puno prije jer vam uistinu možemo pomoći jer smo specijalisti za liječenje ovakvih vrsta problema. Ukoliko želite saznati puno više o najvažnijim nutrijentima koji su vam bitni za kontrolu visokog krvnog tlaka, obavezno preporučujem da pogledate moj sljedeći video u ovom prozorčiću ovdje. Hvala što me pratite, vidimo se drugi puta, lijepi pozdrav!